Ponuda sve bogatija, a odnedavno svoje školovanje mogu nastaviti i na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Zbog čega bi mladi trebali izabrati ovu visokoobrazovnu ustanovu i koji su planovi razvoja ovoga sveučilišta, otkriva nam Goran Perić. Hrvatsko katoličko sveučilište je najmlađe u Hrvatskoj. Svoje vrata prvim studentima otvorilo je 2010. i to za studij povijesti. U znanstveno-istraživački rad naglasak je stavljen i na odgojnu dimenziju. Mislim da je to temeljni cilj ideja ovog sveučilišta, pomoći mladim ljudima da izgrađuju osobnost, da tu osobnost izgrađuju na određenim vrednotama i vrijednostima, da te vrijednosti i vrednote koje proizlaze iz katoličke i hrvatske baštine nisu u suprotnosti sa znanstvenim nastavnim istraživačkim radom, nego da se međusobno plemenjuju i da time i crkva može dati doprinos razvoju visokog obrazovanja i znanosti u Republici Hrvatskoj. Danas u svijetu postoji više od 1300 katoličkih sveučilišta, što znači da su one očito prihvaćene kao mjesta izvrsnosti znanja i obrazovnog procesa uopće. U tom smislu njihova temeljna zadaća je dakle stvaranje sveobuhvatne osobe, da se tako izrazim drugim riječima, osobe koja će u sebi spajati vrhunac akademske stručnosti i pronošenja nečega što se zove katolički identitet. Studiranje povijesti na Hrvatskom katoličkom sveučilištu razlikuje se od uobičajenog načina studiranja na drugim sveučilištima. Mi počinjemo sa najsuvremenijim zbivanjima. Druga važna osobitost studija povijesti na Hrvatskom katoličkom sveučilištu je ta da nakon trogodišnjeg dodiplomskog studija dolazi dvogodišnji diplomski studij u kojem se dakle studiranje račva u 5 specijaliziranih modula. Od jeseni studenti će moći upisati još 2 studija, sociologiju i psihologiju. U idućih 10 godina planira se uvođenje nekoliko novih usmjerenja. Ideja sveučilišta je iz svakog područja znanosti omogućiti barem jedan studij. Mi smo svjesni recimo da je pitanje recimo informacijske tehnologije, da je pitanje nek vezano uz određene područje prirodnih znanosti kao što je pitanje zaštite okoliša i neka druga područja da su danas veoma važna i aktualna. I mi bismo željeli na tome raditi recimo pitanje biomedicine, pitanje recimo sestrinstva. To je jedan studij koji bismo mi svakako željeli imati jer on govori o skrbi, o brizi za bližnje koji su nevolji. Trenutačno je na studiju povijesti oko 80 studenata. Samo studiranje, ja sam oduševljen i načinom predavanja, profesorima, samim kadrom, pa i evo i ovim cijelim novim prostorom. Dakle, dobio sam stvarno ono što sam i želio. Imamo i organizirane neke terenske nastave sa svakim, znači većina profesora nas vodi ili bar u muzej neki, znači ili u arhive radimo na nekim svojim istraživanjima za seminarske grupe i tako dalje. Hrvatsko katoličko sveučilište želi se natjecati ponajprije svojom kvalitetom. Buduće studente i njihove roditelje poziva na dan otvorenih vrata koji će se organizirati 2. lipnja. Dodatne informacije o radu tog mladog sveučilišta mogu se naći na njihovoj internetskoj stranici. I dok u Hrvatskoj katoličko sveučilište broji svoje prve akademske godine, u Rimu je njegov stari brat proslavio svoj 50. rođendan. Na proslavu